Dragi prijatelji, ove godine praznik rada obilježavamo baš u nedjelju. Nije neka sreća, s obzirom da se uvijek puno više radujemo prazniku koji uleti usred tjedna i omogući nam neradni dan. No praznik rada zapravo je puno više od jednog neradnog dana. To je dan u kojem se prisjećamo borbe za radnička prava, Chicaga iz 1886. i radničkih demonstracija u kojima je poginulo više od 200 radnika. Poginuli su u borbi za svoja prava, a ta borba, iako se vodi drugačije, traje zapravo i danas. Jer primjerice, svi znamo da je pravo na rad jedno od osnovnih ustavnih prava, ali neisplata plaća za izvršeni rad, tako česta u Hrvatskoj danas, još uvijek se ne smatra kaznenim djelom. Zbog takvih stvari kažem da borba za radnička prava traje i danas i da na njoj treba ustrajati. Jer jedino tako doći će vrijeme u kojem će radnici, a to su svi oni koji žive od svoga rada, zauzeti poziciju koja im pripada. Stoga vam s poštovanjem prema svim radnicima želim sretan 1. maj.